Toliko željenu ruku spasa od elektroprivrede livanjski rudari nisu dočekali. Tušnica je zapravo i jedini rudnik u federaciji koji nije došao pod patronat federalne vlade. Radnici tvrde da se poduzeće svjesno uništavalo kako bi se netko dokopao njegovog kamenoloma. Jedan i drugi HDZ imao svoje igrače kojima je namještao i sve je se prelomilo preko naših leđa. Da se to da nekome za vrlo male novce, a da neko uzme proviziju. Školske učionice ove zime će se zagrijavati ugljanom iz Gračanice, premda u Livanjskom polju leže ogromne zalihe lignita. Pa svaki lignjak koji ovdje živi može izvući iz svega onoga što je se događalo sa tušnicom, upravo da je neko ili svjesno ili nesvjesno ili iz znanja ili iz neznanja napravio sa tušnicom ovo što je napravio. Paradoksalno je i to što rudnici od svog vlasnika županijske vlade nisu dobili koncesiju za eksploataciju ugljena. Dobila ju je privatna tvrtka koja se tim poslom nikada nije bavila. Cjelokupan predmet te dodjele koncesije upućene na Ministarstvo unutarnjih poslova i očekujemo od njih da naprave istragu. Radnici su odavno izgubili vjeru u pravnu državu. Ogorčeni su te fizički i psihički iscrpljeni. Koliko se ovako nastavi, uzet ćemo sve ključeve, donijet ćemo ih u županiju, znači vlasnik, gospodo, izvolite, mi ne možemo odgovarati za vašu imovinu. Ili nađite nekoga ko je u stanju pod ovim uvjetima koji mi radimo čuvati vam vašu imovinu, drugi ne. Iza njih su 32 mjeseca bez plaće, isto toliko zaostataka za topli obrok, putne troškove i neovjerene zdravstvene knjižice, a pred njima stečaj koji je u većini slučajeva, barem na ovim prostorima, vodio izravno u likvidaciju poduzeća.